Dakle, trenutno sam podosta podijeljen. Imao sam prilike pitati to u raspravi ministra Božinovića i on je potencirao priču u smjeru toga da je policija napravila svoje službeno izvješće, da je Šibensko državno odvjetništvo temeljem tog izvješća odbilo prijavu, dok je državno odvjetništvo, glavni državni odvjetnik iz Zagreba, temeljem tog istog izvješća poništio odluku u odbačaju i nastavlja nekim novim putem. Tako da ne bi sad sve tu tovario na policiju, jer oni su puno puta u teškoj situaciji kad su to uplete državno odvjetništvo i sudovi, a bivaju na kraju krivi za sve oni, ali ovo isto tako postavlja brojne sumnje, brojne upitnike, kako je uopće moguće da sestra radi na državnom odvjetništvu koje odlučuje o nekom slučaju, zašto se ide štititi neko jer ima pravu plavu člansku iskaznicu, bez obzira što je napao policajka u policajca, što se u ozbiljnoj državi ne bi smjelo događati i definitivno nije nešto što je dobro i što možemo pozdraviti. Ono što me budi novom skepsom i novim sumnjama je ovo što je danas izašlo u nekim nacionalnim medijima, da u tim danima je načelnik policijske uprave Šibenske primio na razgovor oca od osumnjičenice, što je katastrofa par excellence. Tumačenje... Odgovor je da je on došao tamo prijaviti prijetnje upućene... Pa dobro, ajde da se dogovorimo. Tko imalo zna kako funkcioniraju policijske uprave, te prijave se ne podnose načelniku policijske uprave. Da li bi vi sad ste u sabornici, da vam neko tu u hodu prijeti i išli to prijaviti ravnatelju policije koji je u saboru ili ministru? Ne bi, ili bi vam oni rekli, čujte, to nije moj posao, poslat ću vas tamo i tamo. Tako da, vrlo, vrlo čudna situacija i opet vuče na HDZ.